57. minuta utakmice. Popović, Savić iz mrtvog kuta, išla je na udarac i samo će biti 9 metara. Probala je rutinirano iznuditi isključenje, ali vidite da je krenula prema njoj Golubić. Sva je sreća da Savić nije pustila tu loptu jer bi to bilo vjerojatno isključenje iz 7 metara. Jovanović, Bulatović, promjena mjesta, ide Radičević i to je promašaj Radičević, ali kažu suci 7 metara. Ne znam gdje su vidjeli tu obranu iz prostora ili nekakvo povlačenje Zebić, ali u svakom slučaju evo prilike Crnogorkama. Tu je bio prekršaj. Da, onda nakon toga i malo guranja, da, dobro Zebić, ali takvih guranja je bilo jako puno na utakmici. Popović, je li vrijeme da se zaustavi njezina serija sa 7 metara? Da! Da! 27-25 promašila je u najvažnijem trenutku možda za Crnu Goru sedmerac Popović. Jedan pogodak nam treba da bismo dobili Crnu Goru. To je definitivno jasno. Imamo nešto više od 2 minute do kraja. Plus 2 i napad. Penezić ušla je u prometni gusti dio tamo u sredini. Tko će imati hrabrosti? Tko će preuzeti odgovornost u ovom trenutku? Horvat nosi na sebi Penezić. Blokiran je udarac Penezić. Ide kontra Crne Gore Popović i prolazi Savić. 27-26 i još će isključenje biti Lidije Horvat. Nažalost nismo imali kombinaciju za ovaj napad. Mora izaći sada i Milanović Litre, ući će Franić. Ne izgleda dobro. Do kraja s igračicom manje. Možemo li se obraniti i izdržati ovo? Franić, Tatari, Penezić, prošla je Golubić na crtu i otvoren prostor za Tatare, za Franić. Kike Franić, kombinacija, navukli smo Crnogorke puno u sredinu i zabila je. 28-26, Franić, mora Crna Gora sada ići brzo u realizaciju. Bulatović, Radičević i zabila je odmah Radičević. (28, 27), točno 1 minuta do kraja. Toliko nećemo moći držati loptu u napadu, to je sasvim jasno. A možemo li zabiti pogodak? To je sada najvažnije pitanje. Prošla je Golubić opet na crtu. Franić, prekršaj je Miljanić. Franić, Tatari. Poziva Tatari, Golubić opet da krene prema crti i prošla je Penezić nakon dugo vremena. Andreja, 29-27 i vjerujem da se to više ne može izgubiti. Popović, brzi odgovor na drugoj strani i odmah nosi loptu tamo Popović na centar. Da vidimo, 15 sekundi će ostati do kraja. Crnogorke su nam zabile u zadnjoj sekundi prvoga dijela, pa valjda mi možemo održati to do kraja. 5 sekundi još. Zebić, to će biti prekršaj i mislim da će lopta biti na kraju u rukama hrvatskih rukometašica, da djevojke za sekundu ili dvije mogu početi slaviti. Ali prije toga će zatražiti Slovaci da se obriše podloga na mjesto gdje je pala Zebić i to će biti dovoljno da zadržimo te 3 sekunde ili 2 koliko je ostalo još do kraja, jer ovaj semafor koji vidite na ekranima sigurno nije mjerodavan, i da počnemo slaviti. Da, gotovo je. 29-28. Hrvatska je dobila Crnu Goru i Hrvatska ide u Herning sa 2 boda. Oh, kakva muka, kakva drama skoro je na kraju bila nakon +6, ali ajmo se sada veseliti i uživajmo onome što su djevojke pokazale. Znali smo da vrijede, da mogu, i samo je bilo pitanje da li se mogu do kraja posložiti, sačuvati jednu mirnoću i evo ih u zagrljaju, sretnih, veselih, razigranih, i tek sada će biti opasne u nastavku natjecanja. To je ono što smo priželjkivali da se dogodi, da Hrvatska pokaže svoje pravo lice u ovom trenutku kada je to bilo iznimno bitno.
da zaustavi Crnu Goru da ne ode sa 4 boda u drugi krug, jer onda bi bilo objektivno jako teško doći do velikog rezultata u Herningu, ali sada je to puno jednostavnije, puno ljepše i lakše sve pratiti. Rusija će ovdje biti pobjednik ove skupine. Hrvatska će završiti s obzirom na gol razliku, mislim, na drugom mjestu, na trećem mjestu, a Crna Gora će biti druga, ali to je u ovom trenutku, rekao bih, apsolutno nevažno. Bitno je kako će se rasplesti još tamo situacija u onoj drugoj skupini, jer Španjolska, Danska u ovom trenutku je 15-15, pa se teoretski može dogoditi da iz one skupine dođu sve 3 reprezentacije sa po 2 boda, a to bi onda ponudilo strahovito veliku bitku.